Energetska učinkovitost kuća nekada nije bila prioritet, no o njoj se sve više govori iz puno razloga. Jedan i vjerojatno građanima glavni su uštede. Država je donijela i nacionalni program energetske učinkovitosti obiteljskih kuća, a sada nakon prvog kruga ponovno otvara mogućnost građanima da ulože u energetsku učinkovitost svoje kuće uz pomoć države. 25. lipnja objavljen je javni poziv za građane. Od tada svi korisnici i oni koji žele postati korisnici mogu na našim stranicama, na našoj stranici Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, na e-prijavi početi sa postupkom registracije i sa prijavom na sami poziv. No za primanje prijava na javni poziv započinje 1. rujna od 9 sati. Do podnošenja same prijave možete popunjavati tu aplikaciju sa svojim podacima. Tamo morate sukladno javnom pozivu i priložiti svu obveznu dokumentaciju koju je potrebno da bi se ostvarili i uspješno prijavili. Tako da kad vam dođu sve zelene kvačice, znate da ste manje više sve uspjeli napraviti. Sad sadržaj jeste i jednako bitan kao i sama količina dokumenata. Obiteljskom kućom u sklopu ovog natječaja smatra se ona gdje je više od polovice površine namijenjeno stanovanju, ima najviše 3 stambene jedinice i površinu ne veću od 600 kvadrata. Ovoga puta prijava ide isključivo elektronskim putem. Na našoj stranici objavili smo i video u kojem su detaljno pojašnjeni svi koraci u prijavi, pa savjetujemo građane da ukoliko ne mogu od prve naći poziv, također ovi svi beneri koji su na našoj stranici ukazuju na onaj kućicu gdje piše kuća časti, tako da kogod je bar jednom došao na stranicu Fonda za zaštitu okoliša može naći sve detaljne podatke i sam javni poziv u kojem su navedeni svi ti uvjeti. Za obnovu ovojnice, stolarije te različite sustave učinkovitog grijanja građani mogu od države maksimalno povući 204 tisuće kuna bespovratno. Promijenio se iznos u financiranja, dakle za cijelu Hrvatsku je univerzalna stopa od 60%. Od ukupno 203 milijuna kuna predviđenog za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća, 32 milijuna ide za skupinu građana koji su u opasnosti od energetskog siromaštva. Ključno uz sređene vlasničke odnose je i energetski certifikat. Sljedeći dokument koji je jednako važan je da imate energetski pregled i energetski certifikat. Dakle, certifikator će napraviti pregled kuće, ovlašteni certifikator, koji će konstatirati postojeće stanje na objektu, reći će koje su njegove mane i nedostaci, i jednako tako i preporučiti mjere koje su vezane za energetsku učinkovitost same obiteljske kuće. Svoj interes u ovoj priči ima i država. Ulaganjem u privatne investicije građana cilj je smanjiti potrošnju energije, ali i emisiju CO2 u atmosferi.